Ne želim da ovo nikad radim. Ali, danas ćemo gledati najodvratnije stvar koje sam ikad u životu gledao. Ovu sardžinovsku glavu ne ima šanse da gleda. To 15 koje nećeš vjerovati da postoje. Bojim se. Tabi TV vam predstavlja 15 djece za koju nećete moći vjerovati da postoje. Tabi TV. Iako sirene nisu stvarne, postoji jedan poremećaj Koji gdje se dijete rodi sa spojenim nogama koje liče na režije. Oh my god! Jedna djevojčica zvana Mila Gross-Ceron. Oh my god! Oh my god, odmah ću povratiti. Šta je ovo, kako je moguće? Njene noge i dati priliku da odraste kao normalna zdrava djevojčica. Super! Ti dijete zbog ogromnog madeža koji nosi na svojim leđima. Ovaj mali dječak nosio sa sobom. Oh my god! Ne mogu da gledam vod. Kilaže, što je činilo njegov život doslovno. Ovo je vjerovatno najveći madež na svijetu. Na sreću madež su skinuli operaciju. Hvala Bogu. Što je dječaku dalo priliku da živi puno lakši i ugodniji život. Kineski dječak zvan An Ki rođen je sa velikim biljegom na licu. Taj biljeg, kao što vidimo na slici, pokriva dječakovo lice svakom. Druga djeca bi ga zadirikivala zbog... Teško je, ne trebate ga zadikivat, majkici. Na sreću uspjeli su naći nekoga tko mu može pomoći i vratiti njegovo lice u sve se zezenu. Ima ogromne ruke, koje svojom težinom i veličinom utječu na njegov život. Što sam ja vidio, skočio sam iz kreveta, oh my god. Odjevanje i hranjenje puno je teže. Ovo je prvi put da sam skočio iz kreveta od straha. Oh my god. Prader-Willi sindrom je koliki je. nekontrolirano jedenje. Ovo je kad previše jede. Jednostavno ne može prestati jesti. Ima i psihičke koliki je, brate. Koliko prestane jesti, više vi koliki. Koliko god se njegovi roditelji trudili, on ne prestaje jesti. Nadaju se da će mu moći barem malo pomoći sa kontroliranjem prehrane. Smanjite ga i koliki je. Postoji jedna djevojčica, Evans, koja je vjerojatno jedini čovjek ikada rođen bez nosa. Nos? Bez nosa? Grozno je bez nosa. Doktori joj žele pomoći izgraditi novi nos. Kao takva bit će prva osoba koja će imati potpuno umjetan nos. Pan Zheng-Hen, dječak iz Kine, rođen je sa rijetkom bolesti. Ova kožna bolest uzrokuje, kao što vidimo na slici, ljuskastu tvrdu kožu, koja njega stalno iritira. Faj maj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 12. Za ovog dječaka ovo je velik ovo je užas. Ne postoji lijek za ovu bolest. Ja se iskreno nadam. Pomoći. Charlotte je rođena zemaljac! Njeno tijelo je sitno. Doktori su vjerovali da će živjeti samo 1 godinu. Ona im je pokazala... Oh my god, šta je ovo? Charlotte je živa i danas. Jovan zemaljac! Normalan život. Možda je sitna, ali jaka djevojčica. Verdant Yoshi, jedno dijete u Indiji, rođeno je sa samo jednom ogromnom nogom. Ta noga teži 5,5 težina za takvo malo dijete. No nije moguće. Razlog ovog poremećaja... Jo sretan, vidi! Jo sretan, neki trči s nogom. Pa je ovo normalno. Ništa. Ovaj 10-godišnji dječak je ozbiljno nabildan. Ovo što se nabildo mali. Izgraditi veliku količinu mišićne mase i snage za redovite treninge. Ovo je fenomen koji gotovo nikad ne može vidjeti kod djece. Sa svojom snagom i vještinama osvojio svjetske rekorde. Bravo. King McGraw. Kad je ova curica rođena, neki su mislili kako je napuhana ili čak trudna. Oh my god, kolika je. Skoro pa je i istina. Oh my god. Ali je imala svog nerođenog i nerazvijenog blizanca. Nerođenog, pa blizanac je u stomaku bevo puka. Ali nije dugo poživio. Neko vrijeme ga je nosila u trbuhu, no uskoro su ju pomogli. Oh my god, prije nego što nastavite gledati, dajte ovom videu jedan like. Ma ne ima šanse da dam like, majko. Connie Lloyd rođena je sa velikim... Kako je moguće? On je ko neki klaun. Uplašilo njene roditelje, a koga ne bi. Na svu sreću uspjeli su naći... Kako je moguće, klov neki. tumor operacijom.
Šta Tumor je smiješ? odstranjen, a curica sada ima normalan nos. Lucy ima Different. blizanke. Zaljubio sam se. Različite blizanke. Masu različite bojice. Zbog međurasnog odnosa roditelja. Kao što vidimo, jedna sestra Različite bojice. sa crvenom kosom i svijetlim očima, dok druga ima tamnu kožu i kovrčavu Svjetlo, V se tamno. To je bolest. Vole provoditi vrijeme zajedno. Iako ne izgledaju kao sestre, a kamoli blizanke, nije sve uvijek kako se čini. Ovo je jako rijedak slučaj. 18-godišnja Julia Wynn želi biti najsnažnija žena svijeta i bodybuilderica. Zavoljela je bodybuilding. Jo, pa onog bi dečka slomila, izvadila bu mi sve zube. Koji bodybuilding daje smisao u Jo, životu i kokaj. jasne ciljeve na kojima radi svaki dan. Želi To ti nadahnuti druge žgnjučim. mlade cure da se krenu baviti bodybuildingom, jer se obično samo muškarci Kolika si, brate, pa stojiš bosa. Ovaj dečko zvan Jasprit Singh Kalra, poznat The kao hell? gumeni dečko, Gumen. može zaokrenuti svoj vrat Oh my God. 180 stupnjeva i tvrdi kako ne osjeća bol dok to radi. Oh my god, kako je moguće. Može svoje ruke i leđa. Ma možda je rođen bez kosti, pa onda može. Uvijek je bio jako gibak i savitljiv i To je volio vu. šokirati svoje prijatelje sa svojim nevjerojatnim pokretima. Ako se svidio ovaj video, dajte nam jedan like, ostavite koji komentar i pretplatite se na naš kanal za još ovakvih videa. Jebim ti ga dan. Jebim ti ga dan. U sljedećoj epizodi ćemo gledati džinovsko dijete sa velikom glavom. Ako vam se nije svidjela ova epizoda, pošto će... To džinovske vrste životinja. Ne mogu ovo gledati više. Hajde, čao.